U amfiteatru Fakulteta za islamske studije promoviran je novi 6. broj studentskog časopisa Talib. Svi oni studenti koji vole pisati na različite teme svoje radove mogu publikovati kroz studentski časopis. Ono što je novina ističe iz uredništva, Talib će se od sada promovisati jednom u semestru, to jest dva puta godišnje. Profesori su velika podrška studentima, te su uvijek uz njih kroz savjet i recenziju. Zajedno je lakše, podvlače. Na Fakultetu za islamske studije u našem amfiteatru, u prelijepom ambijentu, imali smo promociju časopisa Talib. Dakle, Talib je časopis naših vrijednih studenata i ono što je novina, možemo reći da će od skoro, ako bude, izlaziti u svakom semestru makar po jedan broj. Večeras je bila prelijepa atmosfera. Obratili se par naših studenata iz vijeća studenata. Oni prije svega koji su članovi redakcije časopisa Talib, koji su izlagali širok dijapazon tema o kojima su pisali, ono što je vezano i za sakralno i za profano. Također divno obraćanje imao i naš uvaženi dekan dr. Enver Efendija Omerović, također i profesor Nedžad Efendija Ređepović, kao i svi ostali. Eto, želimo da vam prenesemo lijepe utiske ovdje sa Fakulteta za islamske studije, sa Trga Gazi i sa Bega Ishakovića. Mi ćemo, inšallah utala, nastaviti i dalje sa našim aktivnostima koje zajednički radimo sa našim vrijednim studentima. U časopisu Talib naći će se poezija, proza, ali i brojni tekstovi iz raznih oblasti koje su studenti preveli sa strani na bosanski jezik. Studentski časopis Talib jeste mjesto gdje svi studenti mogu da pokažu svoje umijeće pisanja u vidu autorskih tekstova, u vidu poezije, ali također mogu prevoditi tekstove sa razno raznih stranih jezika. Također, ono što je novina od ove godine jeste to da će časopis izlaziti svakog semestra, dakle dva puta godišnje, a svi znamo da je prvi imperativ bio ikr, uči u ime gospodara tvoga koji stvara, što je dovoljna motivacija i dovoljan poziv svim studentima da se uključe i da budu dio redakcije, dio uredništva studentskog časopisa Talib. Cijelu promociju pogledajte u večerašnjem izdanju specijalne emisije na Sandžak televiziji.